I bok ljudi, veliki pozdrav od tima digitalnih valuta. Znači, u današnjem videu pričamo o kriptomarketu, znači koji su eventovi koji će se događati idući tjedan dana i kako će to utjecati na kripto. Te long term, kako gledamo na sve ovo. Dobro, znači krenimo. Kao što vidimo, trenutni market cap cijeloga kripta je 1,3, to jest 1 trilijun američkih dolara, malo više, te Bitcoin dominance 37,9%. Znači, zabrinjavajuća činjenica je ovdje pad Bitcoin dominansa, a to se desilo zbog Ethereuma. Znači, kao što znamo, uskoro dolazi Proof of Work, to je Proof of Stake na Ethereumu, te je to najavljeno za 2 mjeseca otprilike, da će se to implementirati. I sada, zbog toga Ethereum sa 1000 dolara skočio u zadnjih tjedan dana, za skoro 50 i nešto posto, te samo da loadamo chart. Samo sekundu, znači oko 1000 dolara je skočio na 1650 otprilike, ovisi kao koji exchange. I zbog toga je uglavnom pao Bitcoin dominance. Sada šta će biti s Ethereumom, znači ne znam, sve ovisi o trenutnoj situaciji, znači dosta toga se treba dogoditi ovaj tjedan, te znači vezano za to kripto može pasti ili narasti, ovisno o vijestima. Znači vijestima ćemo pričati malo kasnije. Dobro, znači vidjeli smo Ethereum, ovo na Bitcoin. On je isto imao rast, ali ne jednak kao i Ethereum. Znači Bitcoin je sa negdje 19.000, skočio na skoro 24.000. Jako velik rast, ali naravno ne kao Ethereum. Ali svakako dosta dobro. I sada vi se sigurno pitate, ok, bile su samo loše vijesti, znači Fed je podigao interest rates. Znamo da smo u recesiji, firme daju svoje predviđanja, znači svojih zarada, svi su u minusu, svi predviđaju loše, zašto kripto raste, zašto stok raste. A to vam je zato šta, znači kripto market i stock market pristinaju događaje koji će se dogoditi u budućnosti. Znači, ok, svi znamo da je inflacija, svi znamo da smo najvjerojatnije u recesiji, te je to već pristinano prije, znači to se znalo već neko vrijeme. Naprimjer, svako dizanje kamata bi trebalo biti loša vijest. Ali, na primjer, prošlo dizanje kamata je bilo dobra vijest, zato što se diglo za 75%, to je 0,75%, to je 75 poena. I to je bila dobra vijest zato što se to očekivalo. Znači, market voli i kripto i stock market kada se nešto desi što se očekuje. Znači, kada se mora stabilna situacija. Kada nema nikakvih vijesti iz vedra neba i slično. Baš zbog toga, znači ovaj tjedan imamo novo podizanje kamata, očekuje se 1%, iako se desi tih 1%, znači kripto market i stock market je to već pristinao, tako da neće biti neke velike podizanja ni spuštanja cijena. Ako se desi manje od 1%, mogao bi biti neki skok, ako se desi više od 1%, mogao bi biti neki malo veći pad. Znači, osim toga, Amerika će reći je li u ovom kvartalu bila u padu, ako je bila, to znači da je u recesiji, jer po njihovom, znači kako oni to govore, ako su dva kvartala zaredom u minusu, znači da su u recesiji. Samo sada je samo problem kako će to iznijeti javnosti, hoće li to nazvati recesija ili nekako drugačije, ali kako god to će biti, a moram reći negativne vijesti, te mogu doći do nekog pada. Znači ako se kamatne stope dignu više nego što se očekivalo, ako smo u recesiji, to bi moglo spustiti cijenu Bitcoina, znači mogao bi biti neki drop, po mojoj nekoj procjeni 17.000, 16 minimalno bi moglo biti, znači neće biti tih nekih velikih padova do 10.000, ispod 10.000 po nekoj mojoj procjeni. Znači baš zato šta je kripto market, rekao sam već koji stock market, oni pristinu u 6 mjeseci do godinu dana unaprijed. Znači zna se otprilike situacija koja će biti, a moram reći za godinu dana, da će Fed morati nakon nekog vremena krenuti spuštati kamate, da će nakon nekog vremena inflacija se spustiti i slično. Znači, ako želite neki dokaz za to, znači imamo u zadnjih 100 godina stock marketa, svaki put kada je inflacija bila u piku, znači kada je bila najveća cijena, znači najveća inflacija, u tom trenutku je stock market već dosegao dno. Znači dno je bilo tu, iako je još nije bio pik inflacije. Znači nakon pika inflacije smo već imali dno i od toga dno, znači išli smo samo prema gore, naravno uz neke padove, ali to vam reći bilo to dno. Što znači, znači to smo imali dva navrata u povijesti, jedina dva navrata kada se to desilo i cijena je naravno poslije toga skakala.
Znači, kako sada stvari stoje, inflacija je bila 8,6%, sada je 9,1. I sad iduća može biti naravno 10, može biti više, ne znamo, ali ako se inflacija dva mjeseca zaredom spusti, tada smo najvjerojatnije već imali dno što se tiče kripta i što se tiče stoka. Naravno, to sad ne možemo znati. Ovaj tijan već sam rekao to za recesiju, znači ako bude, to će biti loše vijesti, tebi mogao biti neki pad, ali tržišta to već znaju, tržišta to već očekuju, tako da smo već imali pad. Znači imali smo pad Bitcoina sa 24.000 na sad 21, te Ethereuma sa 1600 i nešto na 1683. Znači oni price tinaju već, iako vijest nije izašla. Dobro. Znači osim toga želio sam govoriti znači o dnu. Svi žele pogoditi dno, znači žele kupiti kada bude na dnu, ali to vam kaže, znači to nikad nećete pogoditi. Znači imate tri taktike. Prva je taktika dollar cost average, to dosta ljudi radi, kada kupujete za određenu sumu svaki tjedan ili svako dva tjedna, mjesec dana, nebitno, i to je ok taktika. I ta taktika garantira neku zaradu na duži period, ali znači imate druge taktike koje su po meni možda bolje. Znači druga taktika je kupovanje stepenasto, to isto dosta vas radi. To znači, na primjer, ako ste kupili Bitcoin na 25.000, stavili ste iduće ore na 23, ako je prošlo na 23 na 20, ako je prošlo na 20 na 18 i tako prema dole i kupujete sve, znači imate price range na kojima ga kupujete i držite tu order. Znači to je druga taktika. A treća taktika po meni najbolja, ali to opet morate biti malo iskusniji. Znači kada dođe dno, neće kripto samo narasti, neće biti novi all time high odmah, nego će nekih pola godine, 3 mjeseca, nebitno, cijena biti tu blizu dna. Znači bit će dno, neće se pogoditi dno, ali ćete imati priliku 3 do 6 mjeseci kupiti blizu toga dna. Možda je sad, znači možda je dno bilo 17.000 i možda je sada ta prilika, po mom mišljenju nije, znači nego će tek biti dno. Naravno neće dno biti po meni 10.000 ispod, nego će biti negdje 15, 16, 17.000, ovisi. Te nakon toga ćemo imati priliku da kupimo. I tada će većina ovih iskusnih velikih tradera će tada kupiti. Znači čekaju da bude dno, čekaju da svi indikatori pokažu da je dno i onda kreću u kupovinu. Znači to je treća taktika. Znači dok ne uđemo u to vrijeme akumulacije, naravno po meni se isplati kupovati Bitcoin i Ethereum, ali ostale altove se ne isplati kupovati. Zato jer, znači povijesno je pokazano da u zoni akumulacije je najbolja šansa za kupiti altcoine. To se najbolje vidjelo na Cardanu, to je bilo 2018. godine gdje on bio 5 centi u zoni akumulacije. To je bilo, ne mogu se točno ovdje naći, ali kada je Bitcoin, znači, bio u akumulaciji, tada je najniže bio Cardano i sa 5 centi je skočio na preko 3 dolara, čini mi se. Tako da, ja bi sad kupovao Bitcoin i Ethereum, te kad dođemo u zonu akumulacije, tada će više narasti Bitcoin i Ethereum nego altovi, ako gledati povijesno, te možete njih prodati, te ih zamijeniti za neki od altova. To je, ja moram reći, moja taktika. Dobro. Šta sam još htio reći? Ok, povećanje kamatnih stopa, o tome smo pričali. Da, znači Bitcoin halving. Bitcoin halving je za 617 dana, znači to mi je malo manje od 2 godine, tako da ne morate nigdje žuriti. Znači očekuje se da će cijena Bitcoina na, kada bude halving, biti od 40 do 50 tisuća dolara. To naravno nije toliko puno, znači to je 2x od ove sada cijene, tako da imate vremena kupiti, imate vremena DCA-ati, imate vremena stepenasto kupovati, imate vremena za sve. Znači ne treba žuriti, kupujte polako i znači bit će profit garantiran za par godina kada uđemo novi bull, a po meni novi bull ćemo tek 2024, znači iza halvinga. Kada prođe halving, onda polako, znači bit će sigurno bolje stanje na tržištu, te će sve opet početi rasti. Znači Amerika ne može zauvijek dizati kamate, znači oni imaju izbore pred kraj godine. Naravno vi kada su izbori ne možete uništavati stock price, ne možete, ono, ljudi neće glasati za vas, tako da možda već krajem godine krenu smanjivati kamatne stope ili ih samo prestanu dizati, tako da će skočiti stock market. Kad skoči stock market, skače i Bitcoin, Ethereum i sve ostalo. To je crypto market. I to, znači što se tiče Tethera, još da kažem, neki ljudi govore, ok, sada će Tether pasti, bit će uništen kao USDT. Znači u to stvarno ne vjerujem. USDT i Tether se skroz razlikuju. Znači USDT je bio decentralizirani decentralizirani stablecoin koji je radio na algoritmu.
znalo se kako radi taj algoritam i veliki su samo morali malo srušiti peg i onda su mali krenuli, znači mali ljudi krenuli prodavati i uništio se cijeli coin. Dok tether vi ne možete prodati ako nemate preko 100.000 dolara tethera i ako imate morate neke papire pa morate čekati vamo tamo. Znači nema načina da se deepega tether tek tako, niti je u interesu ikome. Naprimjer da krene deepeg tethera, mislim da bi Binance i svi ovi veliki exchange uvijedno ugasili da se može s njime trade, znači oni bi uložili ogromne pare da se zadrži taj peg. Mislim nije to kod USDT, ali ono, jedini način da tether padne je regulatori, ali regulatori mogu doći, onda će to suđenje trajati dugo, vidjeli ste kako Ripple-u, tako da ono, neće tether pasti preko noći, bar ja tako mislim. A da padne, mora ga udreti regulatori, ili drugo da netko posjeduje, neki grupa ljudi preko 50, da posjeduje više tethera nego što on ima u rezervi i da želi odjedan put izaći. I da se to desi, oni neće deepegati tether, nego će ovi iz tethera reći aha, previše tražiti, trebamo vremena i uzet će vremena, ljudi će posuditi pare, tako da mislim da jedini način da tether padne taj da ga regulatori unište, ali to će ići sporo, to se neće desiti preko noći po mom mišljenju. Znači prošlo Bitcoin, prošlo Ethereum, prošlo tether, događanje ovaj tjedan, znači Amerika će objaviti je li u recesiji ili nije, ili kako će već to nazvati. Podignit će kamatne stope, očekuje se ja mislim 1%, ako bude manje to će biti dobra vijest za kripto, ako bude više to će biti loša vijest. Rekli smo već da kripto market kao i stock market priced in u neke stvari, znači već je u cijenu uračunato to da se kamate dižu, znači da će se kamate dizati idućih 6 mjeseci, ja moram reći. Te sve to znači već pricinano, znači neće sad svako dizanje kamata cijena Bitcoina i kripta samo padati kao što ste vidjeli, nego će polako rasti, gleda se ostale stanje na tržištu, gleda se rat u Ukrajini, gleda se sve. Tako da, to vam je to. I to je sve što sam želio ispričati u ovom videu, tako da, ništa, pozdrav tima digitalnih valuta i čujemo se, vidimo u nekom drugom videu, pozdrav.